kao dječja suza. Rođeni smo mi ovdje gdje i danas sunce najljepše grije. Rođeni smo mi ovdje gdje se drvo oslanja na drvo, a čovjek na čovjek. Rođeni smo u varošicima, gradićima, proput Srba, Donjeg Lapca, Drvara, Knina, Obrovca, Pakraca i tako dalje. Nažalost, tu je danas pustoš uglavnom gdje je vuk domaća životinja, a lisica poštu nosi. Ovoga okupljanja. Prije 81. godinu ovdašnji narod je ustao protiv jednog zločinačkog režima, zločinačkog u naumu, zbog koga je došao na vlast, i zločinačkoga po prvim postupcima kojim je tu vlast počeo prakticirati i ostvarivati. Taj naum i ta praksa vlasti je bila usmjerena prema istrebljenju triju naroda, srpskoga, židovskoga, romskoga, a onda i naroda antifašističkoga, koji se tom planu, tom naumu i toj praksi suprotstavljao. Danas ovdje, ja s ponosom danas stojim ovdje pred vama, kad se možemo pokloniti onima koji su zaslužili da mi živimo u demokraciji. Ponosan sam kao i svi vi koji ste danas ovdje. Zato nije dovoljno samo da odamo pijetet žrtvama koji su na vrijeme osjetili šta je fašizam, šta je nacionalizam, šta je ustaška izvedenica. To nije dovoljno. Mi moramo poslati i poruku. Zato ja prihvaćam ovo što su danas prije mene govorili drugi govornici.